Profesor Tešović, vi se zasigurno u vašem svakodnevnom kliničkom radu susrećete sa osobama koje boluju od različitih bolesti. Pa tako, evo, imali smo pitanja naših kolega koja su usmjerena na pacijente oboljelih od autoimunih bolesti, od pacijenata na biološkoj terapiji, oni koji primaju imunosupresivnu terapiju ili čekaju transplantaciju ili primaju neku kortikosteroidnu terapiju. Možete li nam reći cijepiti ih? Da, ne, zašto? Da još jednom razjasnimo to. Hvala. To je kategorija ukupno, ako možemo reći da je to kategorija osoba koje se ne cijepe živim atenuiranim cjepivima. Ili barem dobar dio njih. To se ne odnosi naravno na bolesnike s autoimunim, osim ukoliko su pod određenim oblikom imunosupresijske terapije. A to nikako dakle ne znači da se te osobe ne mogu cijepiti sa cjepivima koja su inaktivirana ili sa cjepivima koja su razvijena na ovakvim, uvjetno rečeno, suvremenijim platformama kao što je messenger RNA ili kao što je vektorsko cjepivo. Tu dakle nije pitanje kontraindikacije ili bilo kakve povećanog rizika od nuspojava, nego je isključivo pitanje zaštitnosti koje će to cjepivo kod tih konkretnih osoba polučiti. Prema tome, one se mogu cijepiti, samo mi ne možemo biti sigurni da će cjepivo biti jednako zaštitno kao i kod osobe koja je zdrava. To se otprilike odnosi nešto slično kao i ono što je primarijus Kajić malo čas odgovorio, odnosno komentirao za bolesnike koji boluju od maligne bolesti u procesu su liječenja.